Atraktivni adrenalinski park osmislio i realizirao stručni tim, instruktori kluba Scorpio u suradnji s Perom Gudeljom, generalnim direktorom i vlasnikom FIS-a. Izuzetna lokacija i prelijep ambijent je ono što će zasigurno upotpuniti doživljaj ljubitelja avanture, ali i svi posjetitelja parka, kojeg sad već opisuju kao pravo malo remek-djelo. Pa evo, mi smo kao prvo jako ponosni da osim zimske sezone mi na Vlašću radimo nešto potpuno novo, to jest da obogatimo ljetnu sezonu, znači da ljudi svoj godišnji odmor mogu ljeti upražnjavati na planini. Mnoštvo je toga i pored adrenalinskog parka što mi radimo, od teniskih terena, nogometnih terena, odbojke u pjesku, rukometa, košarke, tu je sad i nešto novo, adrenalin park, on će biti na raspolaganju svaki dan svim posjetiteljima koji su željni dobre zabave, adrenalina i tako slično. Najveća vrijednost ovog parka, ja moram uvijek krenuti, svi očekuju da sam ja neki mačo muškarčina, obzirom da se dugo godina bavim ovim stvarima, zaista prošao sam sve u životu i svašta i svugdje u svijetu, ali moram podvući da je najveća vrijednost ovog parka ovdje u stvari ambijent u kojem se on nalazi. Malo je prostora na svijetu, širom planete, da je ovaka vrsta adrenalinskih sadržaja uklopljena u jedan ovakav bajkoviti sadržaj, bajkoviti ambijent. I to je po meni najveća vrijednost, ja to moram da istaknem. E sad ova druga tehnička strana, naravno, ovdje govorimo o adrenalinskom parku, takozvani Adventure Tree Park, avanturistička staza kroz drveće, što smo upravo i vidjeli, i to je bazični dio ovoga parka. Drugi dio su dva prekrasna, jako atraktivna zip linea, to su duge, brze linije, i to direktno preko ovog jezera koje je dole osmišljeno, tako fino uklopljeno, To je sadržaj koji ne traži nikakvu umijeće, nikakvo znanje, nikakvu snagu, ako čovjeka proizvodi nevjerovatan adrenalin. Znači, to mu je jedna strašna stvar gdje mogu i bebe da se spuštaju u krajnjem slučaju. To je nekakav drugi dio, druga stepenica, taj će se sadržaj produživati, sigurno će doći još nekoliko zip line linija ovdje. A treći, mislim da će se gospodin Pero odlučiti za umjetnu stijenu koja bi bila tačka na i kada su u pitanju adrenalinski sadržaj. To je upravo ono što većina adrenalinskih parkova u svijetu sadržavaju, pa usuđujem se kazati i naš na Smetovima kao vodeći u Bosni i Hercegovini, prvi od kojih su svi ostali počeli da kupe ideje i da ih dalje uklapaju u svoje ambijente. Motiv za izgradnju ovog parka je želja da u EkoFIS-u ponude nešto novo. Za sve zaljubljenike ekstremnih aktivnosti, ovisnike o adrenalinu, ovo će sigurno biti pravi izazov, ali i zadovoljstvo. Uvjerile su se u to i novinarske ekipe na otvorenju ovog parka, gdje je jedan od demonstratora bio i Irijan Durmo. Ja imam 11 godina, ovim se stvarima bavim već 8 godina i jako je zabavno i fino. Nije opasno? Nije. Možeš kako ti je bilo ovdje? Kako se osjećaš sad kad siđeš s toga? No, nije ništa posebno, osjećam se lijepo, zadovoljan sam što sam tu prešao i tako to. Bi preporučio ostalim svojim vršnjacima da probaju? Pa bi kojima se sviđa. A koji se boje visine? Pa preporučio bi im da probaju. Pored zaljubljenika u ekstremne sportove i onih koji to tek žele postati, ovaj park pruža i mogućnost više. Vježba koju smo vidjeli u stvari je sad nastavak one priče od ranije. Ovo je nešto novo, ovo je jedna nadogradnja, usuđujem se tako kazati, koja nam pokazuje da ovakvi poligoni nisu samo za zabavu. Oni su izuzetno korisni zato što na njima mogu da se obučavaju razne jedinice za spašavanje. Svjedoci smo u zadnje vrijeme koliko je bilo potrebe za takvim jedinicama, za takvim angažmanima, uzbuna i svašta nešto. Evo vidjeli smo ovdje kako možemo iz ovog zabavnog parka u stvari da napravimo jednu improvizovanu vježbu spašavanja, prelaska evakuacije sa dijagonalnog na vertikalni transport, prelaska preko vode i tako dalje. To je u stvari sve ono što klub Scorpio godinama radi sa svojim članovima i to najmlađim, čega smo bili svjedoci, ali isto tako dugo, dugo godina surađujemo i sa policijom i sa vojskom, sa razno raznim specijalnim jedinicama civilne zaštite i upravo jedan ovakav centar, možemo kazati, pointirali smo ga i jednom ovakvom vježbom da pokažemo da on zaista nije znači samo za zabavu, nego evo, za sve ove kompleksne stvari o kojima pričamo. Inače je zatvoreni bazen, sportski tereni za mali nogomet, košarku, rukomet, odbojku na pjesku, tenisko igralište i sada adrenalin park samo su neki od atraktivnih sadržaja ovog kompleksa. Kako je rečeno, u planu je izgradnja paintball igrališta, a to će biti sljedeći korak ove kompanije u stvaranju još ljepšeg i potpunijeg okruženja za savršen odmor i rekreaciju u ljetnoj sezoni.